23. listopada 1919. godine Sušak je proglašen gradom. Jedan dan kasnije, znači 24. listopada 1919. godine, anektiran je kraljevini SHS. Sušak je kao grad postojao sve do 1948. godine, kada je zajedno sa Rijekom ujedinjen u jedinstveni grad pod nazivom Rijeka. Kako se dogodilo to da je Sušak proglašen gradom i kako to da je danas grad koji više ne postoji? Ja sam Goran Moravček, politolog i povjesničar, i pokušat ću odgovoriti na to vrlo zanimljivo pitanje. Detaljnije o tome kako je Sušak proglašen gradom i kako je nestao gradom pisao sam u svojoj knjizi Rijeka između mita i prešućene povijesti. Ta je knjiga doživjela tri izdanja. Prvo izdanje objavljeno je 1991. godine pod naslovom Rijeka između mita i povijesti, a treće izdanje je objavljeno prije nekoliko godina. U opisu ispod ovoga videa objavit ću link gdje se može knjiga nabaviti, naravno ukoliko je budete željeli. Za razliku od Rijeke, koja ima dugu povijest trajanja, Sušak se prvi puta spominje u 18. stoljeću. U 19. stoljeću već ima neke obrise grada, većega naselja, ali u biti Sušak i Rijeka razvijali su se potpuno nezavisno jedan od drugoga kao naselja. 1915. godine tajnim londonskim ugovorom Rijeka nije trebala pripasti Italiji, nego Istra i Dalmacija. Međutim, nakon završetka Prvoga svjetskog rata stvorene su takve političke prilike, pogotovo u Italiji koja je proživjela veliku ekonomsku krizu nakon prvoga svjetskog rata i raspada Austro-Ugarske monarhije, stvorilo se uvjerenje kako i Rijeka treba pripasti Italiji. Bila je stvorena država Slovenaca, Hrvata i Srba sa sjedištem u Zagrebu. Ta država nije imala jednostavno ni vojne, ni političke snage, niti je bila priznata da bi zaustavila prodor talijanske vojske koja je bila na strani Antante. I talijanska vojska prodire na ova područja, zauzima Sušak, dolazi sve do Kostrene. U tim okolnostima postoje dvije nacionalne zajednice. Jedna je talijanska nacionalna zajednica, okupljena oko Talijanskog nacionalnog vijeća, i postoji Hrvatska nacionalna zajednica okupljena oko Hrvatskog narodnog vijeća. Obje te zajednice, naravno i Hrvati i Talijani, žele da Rijeka pripadne ili Italiji ili da pripadne novoj južnoslavenskoj državi. Da bi se spriječili ovdje neki neredi u gradu između Talijanske i Hrvatske nacionalne zajednice, jer obje zajednice su polagale pravo na Rijeku, dolaze mirovne snage ovdje, dolaze Amerikanci, dolaze Englezi, dolaze Francuzi, a među ostalima dolaze također i talijanske snage koje su onda trebale uspostaviti mir u gradu. Sve to daleko od mira, svakodnevni su neredi i mirovna konferencija u Parizu koja se odvijala u to doba nije mogla odgovoriti na pitanje što će biti sa gradom Rijekom koji imao status korpusa separatuma još od doba Marije Terezije. Takvu situaciju koristi talijanski pjesnik i vojskovođa Gabriele D'Annunzio, koji 12. rujna 1919. godine ulazi onda u Rijeku i postaje vladar Rijeke. D'Annunzio upravlja Rijekom sve do prosinca 1920. godine, kada je silom oružja tijekom krvavoga Božića potjeran iz grada. Prije toga potpisan je Rapalski ugovor kojim je Rijeka trebala postati samostalna država, međutim u praksi to nije nikada uozbiljeno i Rijeka nije postala samostalna država. Ovdje je Sušak, naravno, Rapalskim ugovorom trebao biti priključen Kraljevini Jugoslaviji, međutim, odnosno Kraljevini SHS, međutim Italija je to odbijala tek u dogovorom u Santi Margariti 1922. godine. Dogovoreno je da Sušak pripadne Kraljevini tadašnjoj SHS, jer ne treba zaboraviti da je nakon propašća Austro-Ugarske monarhije Italija, talijanska vojska ušla u ovaj prostor sve do Kostrene, okupiravši Sušak. Sušak se nalazio pod talijanskom okupacijom sve do 3. ožujka 1923. godine, kad se napokon talijanska vojska povlači iz grada i Sušak tada postaje zapravo grad u
Kraljevini SHS, a kasnije u Kraljevini Jugoslaviji. Bilo je takvo stanje sve do kapitulacije Italije u rujnu 1943. godine. Nakon kapitulacije Italije, a Italija je ovdje zavladala Sušakom nakon propasti Kraljevine Jugoslavije, italijanska vojska onda okupirala je Sušak. Nakon toga, u rujnu, znači 1943. godine, na područje rijeke Sušaka dolaze nacisti i oni okupiraju ovo područje. Tijekom velikih bitaka koje je 4. armija Jugoslavenske vojske vodila ovdje sa njemačkim snagama, 21. travnja 1945. godine je Sušak oslobođen, a 3. svibnja, kao što znamo, oslobođena je i Rijeka. Rijeka za talijansku zajednicu koja je ovdje živjela, jer Rijeka se nalazila na području Kraljevine Italije od 1924. godine, ulazak partizanskih jedinica značio je okupaciju. Sušak i Rijeka tada još nisu imali uvjeta da se ujedine u jedinstvenu gradsku cjelinu, zbog toga što je mirovnim ugovorom Rijeka tek trebala pripasti novo stvorenoj Jugoslaviji. To se je dogodilo 1947. godine mirovnim ugovorom u Parizu, tako da su početkom 1948. godine, nakon administrativnih priprema, stvoreni uvjeti da se Fiume i Sušak ujedine u jedinstveni grad pod nazivom Rijeka. Prvim gradonačelnikom 1948. godine izabran je Pietro Klausberger. Thank you.